Posjet izaslanstava Vukovarsko-srijemske županije prema riječima gradonačelnika Širokog Brijega samo nastavak dugogodišnje suradnje između ove dvije županije. Želimo stvarno da aktualne neke priče o ulasku u Europsku uniju, Hrvatska je kao što znamo ušla u Europsku uniju i naravno da imaju iskustva, friška iskustva o nekim aktivnostima za izvlačenju financiranja ovih kapitalnih projekata tim pristupnim i predpristupnim fondovima. I tu nam treba to iskustvo, to ćemo pokušati evo kroz ovakve kontakte i da realiziramo. Budući je Vukovarsko-srijemska županija postigla zavidne rezultate u korištenju europskih fondova, održana je i konferencija na temu podrška ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, tijekom koje su predstavljena iskustva u korištenju predpristupnih fondova u odnosu na mogućnosti koje sada ima Republika Hrvatska kao članica Europske unije. Također posebno je istaknuto i unapređenje suradnje na gospodarskom području. Svi naši budući susreti treba biti jedna svojevrsna priprema za jedno gospodarsko osnaživanje kako vaše županije, tako i naše županije, jer sigurno da je gospodarstvo temelj i onaj osnovni uvjet za opstojnost i opstanak i našeg naroda ovdje i u Vukovarsko-srijemskoj županiji i vašeg ovdje u Zapadno-Hercegovačkoj županiji. Želimo dati svoj doprinos, ubrzati sve one procese koje mi možemo ubrzati zajedno sa vama, ali sasvim sigurno i u ovome trenutku otvoriti neke procese koji su itekako bitni za razvoj ovoga kraja. Nakon konferencije izaslanstvo je položilo vijence na Trgu Širokobrijeških žrtava, nakon čega su posjetili Franjevački samostan u Širokom Brijegu.